Orijentovi juniori su kolo prije kraja osigurali u najmanju ruku kvalifikacije za ostanak u prvoj HNL. Na Kantridi je s 2:1 pobjeđen Osijek, a kako je hrvatski dragovoljac poražen od Dinama, klub iz Sigeta više nema ni teoretske šanse za ostanak, dok bi Orijent u posljednjem kolu, u kojem gostuje kod Sesveta u subotu od 10 sati ujutro, mogao izbjeći i kvalifikacije te bez dodatnih stresova osigurati ostanak u juniorskoj prvoj HNL. Na Kantridi su i to vrlo rano poveli gosti iz Osijeka. U 5. minuti akciju inicira Šimun Mikolčić, šalje na lijevu stranu prema Bukviću koji na petercu pronalazi Luku Brandstättera, a ovaj neometan lako trese mrežu Romana Bernulića. Šansu za 2:0 Osijek propušta u 22. Brandstätter kratko odlaže loptu Mikolčiću, čiji udarac ljevicom ide pored lijeve vratnice gola crvenih. I propuštena prigoda na jednoj strani, kako to u nogometu često biva, proizvela je gol na drugoj strani. Izjednačenje. Akcija domaćih po desnom boku, frka i panika u osječkom kaznenom prostoru, udarci na gol, blokovi, škarice, odbijaju lopte i golmani igrači, a na kraju tog pandemonija sve dolazi na šut Marku Jeliću, koji zabija za Orijent Osijek 1:1. Orijent postaje gospodar zbivanja na travnjaku Kantride. U 27. ima slobodnjak iskosa s lijeva, ali vratar Jerolimov nekako vadi loptu iz bliže kuta. U 34. velika pogreška gostiju. Marko Jelić lansira lob s 40 metara, Jerolimov nemoćno prati red lopte koja, na osječku sreću i riječki očaj, ide zamalo pored gostujućeg gola. Nevjerojatno je da Orijent na odmor nije otišao s vodstvom, jer jedan udarac u padu Lea Burula u posljednjoj minuti prvog poluvremena umjesto u osječkoj mreži pogađa gredu istočnog gola na Kantridi. U nastavku je nekoliko opasnih situacija bilo na obje strane, ali opet je Orijent bio momčad koja je igrala za nijansu bolje, pa na kraju zasluženo došla do velike, možda i opstanka vrijedne pobjede protiv petoplasirane momčadi juniorske prve lige. A crveni su do trijumfa došli na spektakularan način. Minuta je 73. Osječka obrana jednu loptu odbija do Matea Tešića, koji se najprije driblingom u mjestu rješava Mikolčića, a onda s 20 metara desnicom lansira fantastičan projektil pod gredu Giovanija Jerolimova. Golčina, svjetska golčina Matea Tešića, i to pokazalo se 20 minuta kasnije za pobjedu za 3 silno vrijedna boda, lako moguće i zlatna prvoligaška boda. Na kraju su Osječani u doslovno samom finišu imali prigodu zauzeti barem bod, ali Tin Janušić nije izdržao duel s Leom Burulom, nego je s 3 metra pucao pored gola. Pa da, mislim da je utakmica bila jako dobra i jako stresna, što ste dobro rekli, jer je bilo jako puno propuštenih šansi i sa naše i sa strane Osijeka, i tako do zadnje sekunde je bilo neizvjesno do krajnjih granica, i u zadnjih sekundi, tako rekući, Osijek imao slobodnjak sa 20-22 metra, što je isto bilo mislio sam, evo, pa neće valjda sad kazna za promašaje, ali završilo je dobro, tako da... U zadnjem kolu može se osigurati ostanak u prvoj HNL. I ovom pobjedom smo izbjegli zadnje mjesto. Sad je dragovoljac ostao 4 boda iza nas, kolo prije kraja, ali sad smo i u dobroj poziciji da eventualno pobjedom u zadnjem kolu s Sesvetama izbjegnemo i predzadnje mjesto. Ocjena sezone. Mislim, jedni imperativ je bio da izbjegnemo zadnje mjesto. Pozicije se ovo ljeto promijenile, da i predzadnji igra kvalifikacije, što do pred mjesec dana klubovi nisu ni znali. I tako, ali evo sad, ipak smo na proljeće osvojili dosta bodova, moram reći, i imamo tu priliku da izbjegnemo to predzadnje mjesto, što je veliki uspjeh, jer u uvjetima kojima mi radimo i treniramo u odnosu na ostale prvoligaše smo ipak dosta hendikepirani, tako da svaki bod, svaka ova pobjeda je stvarno jako velika za nas i mislim da je ovo veliki uspjeh što smo ovoliko bodova osvojili. Osječki trener glasovitog prezimena čestitao je Orijentu na zasluženoj pobjedi. Utakmica, ja mislim da je stvarno mogla zadovoljiti ove ljude koji su to gledali, čak i nas trenere. Na početku čestitke domaćinu na pobjedi. Znam da im je bila situacija dosta nezgodna, sa dosta grča vezano za taj rezultatski imperativ. To se dosta i osjetilo, gdje smo mi se uspjeli nametniti u prvih pola sata, povest. Međutim, domaćin je imao svoje dionice igre. I u drugom poluvremenu smo mi, ajmo reći, kontrolirali situaciju, međutim domaćin je isto imao svojih situacija, dobrih prilika, i na kraju je došao do pobjede, možemo reći zaslužene. Mi nismo iskoristili svoje šanse.
Osijek je zimus promijenio neke postavke oko svoje druge momčadi. Pa mi smo zimu se odlučili na jedan korak koji se inače radi na kraju sezone. Mi smo to danas u dogovoru sa strukom, sa i šefom Bjelicom i gospodom Kuleševićem, Žitnjakom i onda struka prema dolje smo odlučili da taj korak napravimo već na zimu. Znači da podbladimo B momčad, da ovi dečki dvije i drugo godište već na zimu uđu u taj proces B momčadi, drugoligaški seniorski nogomet. Nama je 13 igrača iz tog procesa od jesenas se diglo gore i mi smo s te strane napravili dobru stvar, jer su oni i kroz to smo im dali podražaj još jedan jači, korak prema naprijed. A što se tiče rezultatskog dijela, nema tu baš prevelikog imperativa, naravno bili smo treći, sad će to biti 4. ili 5. mjesto, finale je kupa i taj cijeli proces se i vrati kroz neke rezultate. Nama je to ovo proljeće se isprofiliralo kroz finale kupa i generalno kako smo jesenas napravili plan i program i podcrtali priču, tako mislim da smo i ovih 6 mjeseci, sad do kraja što ima kratko, posloženo napravili proces i korak prema naprijed. Osijeku sretno u finalu kupa, a Orijentu u zadnjih ovosezonskih 90 minuta u kojima kod Sesveta pobjedom može izbjeći dodatni stres kvalifikacija za ostanak u prvoj Hrvatskoj juniorskoj nogometnoj ligi.